Tradicionalno listopadsko hodočašće Gospi Konđelskoj organizirano je 29. listopada u središnjem Gospinu svetištu Vrhbosanske nadbiskupije u Komušini, gdje je tijekom svečanog misnog slavlja na brdu Konđilo vrhbosanski nadbiskup Vinko kardinal Puljić posvetio vanjski oltar u koji su ugrađene relikvije svetog Ivana Pavla II. Molitveni program započeo je uvodnim obredima i pozdravom u kapeli kod Komušanske župne crkve, gdje je veliko mnoštvo vjernika prethodno imalo mogućnost ispovjediti se i potom moliti pred slikom Gospe Konđelske. Uslijedila je jednosatna procesija s čudotvornom slikom Majke Božje do svetišta na Konđilu, gdje su hodočasnici sudjelovali u svečanom misnom slavlju koje je kardinal Puljić predslavio u koncelebraciji s 27 svećenika, a za liturgijsko pjevanje bio je zadužen zbor župe Žepče. Riječi pozdrava na početku mise uputio je velečasni Boris Salapić, župnik župe uznesenja Blažne Djevice Marije u Komušini i upravitelj Gospina svetišta. Izrazio je radost zbog tradicionalnog okupljanja pod okriljem Gospe Konđelske i posvete oltara koji je dar Hrvatske Dominikanske provincije navještenja Blažne Djevice Marije i obitelji Gordana Bule. Podsjetio je i na duhovnu dimenziju stola gospodnjeg, koji je znak same Kristove žrtve za spasenje svijeta, a o tome je u svojoj nadahnutoj propovjedi progovorio i kardinal Puljić. Borit se valja da Boži duh uđe u naša srca, u naše obitelji, u naše zajednice, u naš narod. I zato želimo ovom svetištu doživjeti tu radost kako nas Marija Isusa vodi. Isusu, uskrslome koji pokazuje svoje rane da izliječi naše rane. I zato ovaj oltar jest simbol na koji stavljamo sve svoje zavjete, sve svoje molitve, sve svoje potrebe. I zato posveta oltara na svoj način je posveta naša. Mi se posvećujemo. Posvećujemo se kroz te molitve. A onda ovom posvetom oltara posvećujemo sve dobročinitelje, u prvom redu darovatelje ovog oltara, ali i za sve dobročinitelje koji su sudjelovali i koji će sudjelovati u dovršenju obnove ovog svetišta. Poslije propovjedi uslijedio je obred posvete oltara u koji je uz relikvije Ivana Pavla II. Ugrađena i posebna povelja. Oltar je izrađen prema projektu Jure Pranjića i Jane Bosankić. Motivi u kamenu simboliziraju Isusa Krista u središtu, oko njega 12 apostola, narode koji su prihvatili radosnu vijest spasenja i otvorenost prema svim tražiteljima spasitelja. Problem, dođemo ovdje, skupimo radost i mira, vidimo svoj narod, što nam je jako bitno, kako te nisam vidio 10 godina, 15, ne znam, 20, školske kolege, školske drugove, školske drugarice i tako dalje. A onda se vratimo sa malo radosti, popet dođemo, ukupimo i to vam je to. Poslije tradicionalnog hodočašća Gospi Konđelskoj, komušanski župnik i upravitelj Gospina svetišta osvrnuo se na značaj događaja posvećena Majci Božjoj. U zadnju subotu mjesecu listopadu tradicionalno se slavi hodočašće u Komušini kao završetak listopadskih pobožnosti, kada nekoliko tisuća vjernika iz Usovskog dekanata, Žepča i okolice dolazi ovdje u Komušinu da hodočasti Gospi Konđelskoj. Ove godine je uz hodočašće bila i posta oltara u kojeg su ugrađene moći svetoga Ivana Pavla II. Pape, koji je više puta postoji mnogo volio Bosnu i Hercegovini, naš narod, da nam je to osobito drago. Evo vidite, bilo je nekoliko tisuća hodočasnika, nama je drago, zadovoljni smo. Ovo je jedan znak da izgradnja, odnosno obnova svetišta ide dalje. Postoji oltar i na važan dio. U proteklih 6 godina urađeno je mnogo toga, a također u narednom periodu želimo nastaviti sa započetom aktivnošću. Nakon misnog slavlja, vjernici su se u procesiji vratili do Komušanske župne crkve, koja je, podsjetimo, jedno od mjesta u Vrhbosanskoj nadbiskupiji na kojem se u godini milosrđa, uz propisane uvjete, može dobiti potpuni oprost, što su iskoristili hodočasnici sa svih strana.